Evo, sve vas od srca pozdravljam. Aleš Marija, upravo zvoni na crkvi, pa ćemo pozdrav Gospu. Gospin je mjesec. Evo da se s Marijom povežemo u molitvi ovo večer. I svetim Franjom, čiji dan danas slavimo. Ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Anđeo Gospod navijestio Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdrav Marija, milosti puna, Gospodine, s tom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvoje. Zdrav Marija, milosti puna, Gospodine, s tom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljam plod utrobe tvoje, Isus, sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdrav Marija, milosti puna, Gospodine, s tom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljam plod utrobe tvoje, Isus, sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Moli za nas sveta Bogorodice, da dostoj mi postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se, milo svoju, molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđela u navještenju spoznali u tjelovini Krista, Sina Tvoga, pomoci i križu njegov slavi skrsnuće privedeni budemo, po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Amen. Aleluja. Evo, sve vas od srca pozdravljam. I počnemo Gospinom pjesmom, Gospin mjesec. Kako ide? Kraljice svete krunice, beskrajne sreće more, tebi se puci klanjaju, anđeli tebi dvore. Kraljice, krunice, moli za nas. Kraljice, krunice, budi nam spas. Kraljice, krunice, moli za nas. Kraljice, krunice, budi nam spas. Divna si čudo stvorila, krunicu kar si dala. Nebo i zemlja pjevaju, bila ti čast i slava. Kraljice, krunice, moli za nas. Kraljice, krunice, budi nam spas. Aleluja. Evo, pozdravljam vas od srca. Vi koji ste se već uključili, koji ćete naknadno doći i koji ćete naknadno pogledati naš snimak. Evo, zadnji snimak tek je danas izišao. Za sve, evo, dobru volju koje puta nam neke stvari, evo, po našem nisu na vrijeme, ali ja vjerujem da je na vrijeme bilo. I ovo danas mala priprema za ovaj večerašnji susret kroz onaj od prošlog puta, vi koji ste malo pogledali, malo ste se vratili, ne trenutke milosti. Svaki puta kad pogledamo neku Božju riječ, Božja riječ se ne vraća bez ploda. Božja riječ, ona oplođuje, ona mijenja situaciju. Ništa nije kao što je bilo prije, nego što je Božja riječ izgovorena. Dakle, Božja riječ nam, evo, nas mijenja. I kada god čujemo, možete neki tekst iz Svetog pisma pročitati ne znam koliko puta. I svaki puta nešto ćete drugo zamijetiti. Drugačije će vam pogovoriti. Zašto? Vi gledate iz druge situacije.
Naš večerašnji trenutak nikad više neće ponoviti. Večeras je originalno vrijeme za tebe i mene, brate i sestro. Večeras, sada, ovaj čas, susret sa živim Bogom, kroz ovaj molitveni susret koji će vas ja lagano, odnosno do sveti nas molimo da nas sve animira i evo je sveti Frano da nas zagovara i svi sveti fratri. Evo i malo prije Vatikan kaže da evo dovršene pripreme za našega praperana da koji je evo mis komponirao peranovu misu i našega fratra iz Kaštel Novoga koji će evo biti svet, proglašen sveti, da mu se i crkva cijela moli i na razini crkve. Dakle, evo danas, kako sam rekla, četvrti sveti dan svetoga Franje, kad smo nekako svi skupa sa našim Franjevcima povezujemo i preko njih osjećamo tu milost i na njima i u nama preko njih i pogotovo mi u Bosni gdje su evo već od 13. stoljeća prisutni naši fratri, dominikanci, fratri koji su evangelizirali naš hrvatski narod, pa kad su došla teška iskušenja, evo, da smo ustrajali mnogi, naravno, evo, bile mnogi koji su poklekli, prihvatili islam, ali naši stari, evo, hvala Bogu, su ustrajali uz crkvu, uz Božju pomoć i evo, nisu se odrekli krsta do dana današnjega. Evo, želimo tu milost i radost i dijeliti sa svima i krštenima i nekrštenima i grešnicima i svecima i svi narodi i nacije vidjet će spasenje Boga našega. To nam Božja riječ kaže. Božja riječ to piše, to nebo će proći, ali Božja riječ ostaje. Dakle, vraćamo se našem svetom Franji koji se rodio u Asizu 1182. Nakon lakoumne mladosti obratio se, odrekao se očeve baštine i sav je prionao uz Boga. Priglio siromaštvo i provodio evanđelski život, svima navješćujući Božju ljubav. A ja, kći Božja ljubav, šta ću vam drugo navješćiti, osim Božje ljubav, koja me zahvatila u moje mladosti, evo, i privukla i povukla za sobom i presretna provodim svoj život do onog dana, naravno, kad će doći anđele po mene i po nas sviju. Nije, niko ovdje neće ostati. I čak oni koji ne umru, i oni će doživjeti preobrazbu i naše tijelo, tijelo koje će vječno živjeti. Preobrazit će se, kako bih rekla, ovo zemaljsko, ovo što smo natrpali malo u sebe, malo bjelančevna, malo minerala, malo vitamina, masti, evo koji su taj preveć, evo, To će, ali ono tijelo duhovno koje će se praviti, kao što je recimo, evo, Blažena Djevica Marija, uznesena tijelom i dušom. Ali ni Gospa ne treba, iako je uznesena tijelom, ne treba ni kruha, ni mlijeka, ni šećera, ni masti, ni vitamina u nebu. Je li tako? Naravno. I nama se život mijenja, ne odužima. Samo je pitanje kad će doći anđel i mjesto ti je rezervirano, brate i sestro, u nebu. Isus ti je rezervirao i otvorio nebo. I sveti Franjo osnovao rit. I na kraju i časni svećenika, jeli, i Klarisa zatvoreni samostan, strogi samostan koji žive u svijetu i treći red ljudi, muškarac i žena koji su posvećuju Bogu kao laici, muževi i žene, mladići i djevojke. Evo imamo framu, imamo trećorece, imamo hvala Bogu na sve strane. Ovi dana baš sam poruku slala iz Frankfurta, su se organizirali naša mladost pa su išli gospno svetište i tamo slavili Isusa i sve te pjesme pjevali. Kako mora biti oni, ona mlade, onima djeci, ta radost u Bogu, sreća u Bogu. Ima li nešto ljepše nego kad se slavi Isus Marija i pjevate sve te pjesme, ma plešite, slavite Isusa, veličajte ga.
I psalm nam govori, stari Izraelci, kako su oni znali slaviti. Igrajte kolo, kaže. Arfom i citarom slavimo Boga, hvalimo ga. Pa poziva drveće, polje, ptice, da sve slavi Boga. I sveti Franjo. Ma sestricu smrt naziva i priželjkuje. Evo, gdje je mržnja da donese ljubav, gdje je tuga da donese radost, gdje je očaj da donese nadu. Kako je to utjelovljeno evanđelje, mijenja živote. Od tog jednog mladića, grešnog, bjednog, siromašnog, evo, koji je sanjao nekim viteškim podvatima i ne znam čemu sve, i na kraju Boga preokreće da on sate provodi u crkvi klanjajući Bogu, slavići Boga. I porcionku ali posebno. I onda ga Bog poziva, Franje, obnovi mi crkvu. I evo vidimo, stoljećima on to čini. Evo sad ćemo zazvati Gospodina. Otvori Gospodine usne moje i usta će moje navješivati hvalu. Ovo je sad rečenica baš za mene. Ovaj moment za mene, jer ja ovaj čas znam. Ali u rečenicu zapamti da i ti to sutra ili i večeras možeš otvori Gospodine ustama i usta će me navisiti. Da ti Gospodin otvori usta kad treba, a da i zatvori kad treba. Koliko puta pogrešiš, kažeš i koje kakvu riječ izgovoriš. Zamislite da je Duh Sveti zatvorio u tomu koliko bi riječi psovke ne bi palo, udaraca ne bi došlo do udaraca, do bitke, da je neko znao prešutiti. I u tom momentu, evo, Božju prisutnost zazvati, traži Božje milosrđe za. Danas jedan mladić moli, da molim za, čak u grupu da stavim za njegovog oca koji je jadan očajan, psuje, plete, ne znam što se. Ja mu odgovaram, drago djete, dragi, ti si poslan svome ocu iskazati ljubav. Nemoj ga osuđivati. Nemoj ga. Pokaži mu ljubav evanđelsku, zavoli ga kakav jest. Pomozi mu da iziđe iz tog jada i oče. Ti si njemu najbliži. Mladić koji je zaista Bogu otvoren i koji želi Boga i koji traži i sve čini i da drugi dođu do Boga. Predivan. Ali evo, kako koji puta treba iskoračiti. On je najbliži svom ocu. Šta da, kad je otac tako jadan i bijes, pa da, zamislite da on pun Duha Svetoga njega zagrli da kaže, ma ti ne možeš ništa napraviti, ja ne volim, ti si moj tata. Ja se sjećam kad sam bila u njega starica, jedna starica bila očajna, svi su je držali kao zločesto, i ona jadno svom jadu još bi više izgovorila i povrijedila i druge i sebe. A ja sam znala da nam je divno duši, nisam se nikad dala, nikad je osudila, nisam. I sve sam činila koliko sam znala i predusrećala njezne potrebe, ali evo, dogodilo se jednom, ja ju tuširam, ona udara i mene i sebe. Užas. Bijesna užas. A ja molim, Isu, učini nešto. A Isus dadne meni riječ da ja izgovorim, vidite, pravu riječ u pravi moment. A šta ako je ovo vaše čistilište kroz koje vi morate proći? Isuse, kad sam ja to izgovorila, sve je spalo s nje, otkačilo zlo. Ona je postala druga osoba. Nikada mi se više potuširanje ili ovako neko, tako nije uzruja. Nikada se ponovilo zlo nije više. Eto šta je trebalo. Brati, sestra, pomozi svoje žene, pomozi svom mužu, pomozi svekri, pomozi nevjesti. Pomozi ocu, majci, bratu, ne znam kog, s kim imaš koga suđeš, s kim se boriš, s kim se svađaš. Prešuti. Božja riječ te uči da prešutimo kad treba, a da kažemo kad treba kažemo, ali što kažemo da podigne osobu, da kažemo ono što je lijepo u njoj, da kažemo da ti se pogriša, ali ti imaš ti kvalitete, nemoj se na to vraćati.
ovo nije dobro što si napravila, rekla, učinila, ne znam. Ali ti imaš te i te kvalitete. Si dobar otac, dobra majka, dobra sveka, dobra nevesta, dobra... Evo. I tražite ono što je dobro osoba. U ocu, u sinu, u, ne znam, u bratu, susjedu. I vidjet ćete. Evo sad, jedan himan Svetog Franje. Kad sam molila noćas, 3 sata, baš sam molila 3 do 4, službu čitanja i onda ovaj himan prefascinirao me. Otkupitelju Isuse, pastira će vječiti. Ovaj dan dobroštivo oprosti svim što molete. Svima koliko na sve strane danas bilo okupljeno u crkvama Svetog Franje ljudi. Evo, ja molim u 3 sata da svi koji su okupljeni tamo oko oltara na Svetoj misi, bilo gdje, gotovo evo oko Svetog Franje, ali i na misi večeras, evo sad Gospina krunica i Gospin mjesec i ono, baš nije prošlo pred samo, dok sam molila krunicu, Gospa, pa koliki te narod sada zaziva i moli u našim svetištima. Pa izmoli nam punim Duha Sveta. I evo kako dalje himan ide. Da danas slavno zasja se tvog imena priznavalac, što svetkovinu godišnju u pobožnomu proslavlja. Svjetovna on je prolazna, svjetovna on je prolazna, veselja s pravom prezreo i nagradu je vječitu među anđelima dobio. Pomozi blag da njegovim mi pošli bismo stopama, na njegov sveti zagovor oprosti grijehe slugama. Pomozi blag da njegovim i mi pošli bismo stopama, na njegov sveti zagovor oprosti grijehe slugama. Svima nam, svi koji me slušaju, svi trebamo oprosti. Ko nije tako dobar da ne može bolje biti, svaki dan to trebamo paziti na sebe, primjećivati, odricati se od grijeha. Nek bude Kriste kralju blag. Sa ocem tebi slava sva, kod tješitelju presjedu i sad i u sve vjekove. Amen. Amen. Nek bude Kriste kralju blag. Sa ocem tebi slava sva, Kristu. Sa tješiteljem presjedu, Duhom si, Duh Sveti tješitelj. I sad i u sve vjekove. Amen. Amen. Imamo danas Josipa, a evo malko ćemo, možda se sjećate neke od vas, pa ćemo malo svi koji znate i možete i pjeva, samo isključite mikrofone da, da ne bude, ne dolazi do konfuzije, nego da bude jedna harmonija i na dok pjevamo. Evo. Bože moj, dopusti mi, aleluja, mira Tvog da budem glas, aleluja. Ima sumnja bilo gdje, aleluja, daj da nadu nosim tu. Aleluja. Imal sumnja, bilo gdje, daj da nadu nosim tu. Imal očaj bilo gdje, aleluja. Daj da vjeru nosim tu, aleluja. Aleluja, dođi duše sveti. Moli, u nama govori, u nama. Isuse, tvoje smo, tvoje želimo biti. Sveti Franjo, ti nas zagovaraj. Zagovaraj su moji braći ovdje sada prisutni. Sve one koje će se naknadno uključiti i pogledati na YouTube. Neka budu blagoslovljeni od tebe, svi koji nam pridružiš, koji nas prate evo mjesecima. Hvala ti za ovaj dan. Hvala ti, Isuse, da tvoja riječ evo, ide
među narod, da podiže srca, oplemenjuje, preobražava i mene samo, Gospodine. Svaki moj susret je blagoslovi za mene. Toliko svako puta osjetim radost Tvoje blizine, dok Tvoju riječ navješta. Koliko puta sam došla umorna da putovala s puta u crkvu ušla. Počela navještati i govoriti o Tvojim dijelima, Tvoje ljubavi. S mene je terica umor nestajao. Ja sam izlazila iz crke ko leptirica. Ništa nas ne može odmoriti, braća i sestra, ko iskrena molitva, iskrena radost u Božoj blizini, da Duh Sveti struji kroz nas. Evo, sad ćemo se malo vratiti isto o Svetom Franji, malo razmišljati tko je bio, što je radio, evo kako je. Sveti Franjo Asiški 2 godine prije smrti ušao u posljednji ocjez svoga duhovnog puta u mističnu suobličenost Krista, koja je po svetim ranama što je primio, dobila i svoj vidljivi izraz. Kako je uranjao svoj mistiku doživljava Isusa i on se suživio toliko s Isusom da je poprimio njegove rane. Vidite, u novije vrijeme Pater Pio, vidite njegove ruke uvijek zamotane. Pater James, ako se i opet će izgleda, ako Bog da, pratit ćemo ga. Ima online koji puta susrete, pa obavijestit ću vas na zajednicama u našim grupama, pa da možete ga slijediti. I baš se vidi, ono kad pričešuje ruke njegove, kako tu rane, evo kako ima i Zlatko Sudac, čisto sjećam se kad sam vodila branitelj iz Lašanske i Dovice na njegov seminar u Malinsku gore. I on je tu noć prokrvario, mi smo ga svi očekivali. On je tako prokrvario da nije mogao ni susret imati tu večer. Kad su saznali branitelji, svi smo bili na koljenima u dvorani. Sve je nas tako ono. A sutra dan kad izišao blijed, skrvario. Ali kad je počeo govoriti, Duh Sveti, život se razlijeva. A i oni koji su došli opterećeni, svi se rasteretili, svi su se vratili kvalifirići sa velodušine. Koristite, braćo i sestre, ovakve skupove, gdje god se drži. Evo, pater Ivan Matić nedavno na taboru počeo je opet i naš tabor funkcionirati. A naš tabor u Bosni, Visokom, i naši frati su pokrenuli, tako da i mi sada imamo i Visoko. Ako Bog da i u Rami se nešto tamo izgleda rad, da bi mogao i tamo u Rami biti jednog dana i tabor, da bi se mogli ljudi okupiti, dati da provesti moliti, doživjeti preobraz, povući se u tišinu što Isus povlači s apostolima. Kaže, Sveti Franjo Asiški rodio se početkom, kako smo rekli, 1182. u Asizu kao sin trgovca Pietro di Bernardone. U odsutnosti oca krstila ga i majka, davši mu ime Ivan. Otac je tome imenu kasnije dodao Franjo, s kojim je taj svetac ušao u ljudsku povijest. Mališan je u župnoj školi Svetog Juraja naučio čitati i pisati. Kao dječak i mladić bavio se prodajem sukna, što je bilo zanimanje njegova oca. Uz posao živahni mladić i sebe osjećao, u sebi osjećao vatrenu želju da bude prvi, da prednjači, da se na neki način oblikuje. Volio je svečanost i raskoš, bio je prilično lakomislen. Uz te manje savršenosti prirodne kvalitete imao je i bolji. Tanko čudnost i osjećaj, samilost prema siromasima, kojima je vidjelio obilnu milostinju, a bio je čudoredno neporočan. Bio je tako upadan i osebuje da je bio vođa vesele mladenačke asiške družbe, kralj, gozba i zabava, u kojem je znao potrošiti dosta očeva novca. Zanesen avanturizm i slavom, sudjelovao je aktivno u oružanim razmiricama između Asiza i Peruđe, između naroda i feudalaca, znakavca prije. Narod raja koji je radio, feudalci koji su iskorištavali taj narod.
I on ju se okaže učestvao u tim razmiricama. Već je u tom razdoblju njegova života nazrijeva se neke klice Božih poziva. Kad je Franjo došao da iz zarobljeništva iz Peruđe, te se oporavio od podulje bolesti, iako se nešto u duši biješe već promijenio, pokušaj ipak poći za slavom novim putevima. I to onu slavu koja dolazi od oružja, od junaštva, od oružanog viteškog borbi. Putio se stoga prema pokrajini Puđi i zaustavio se u Spoletu. Uzrok tome bijaše tajanstveni glas u snu koji ga je pozivao da slijedi radije gospodara nego slugu. Usno, znam što kako Bog miljenicima svojim usno daje, kaže Biblija. I gledajte taj glas u snu Franju. Franjo se tada vratio u Asis. Onda raskrstio sa veselim društvom te započeo život revnog razmišljanja i pobožnosti. Da svlada ono što mu je ponareo biješe odvratno. Dao se na djela herojske ljubavi prema siromasima i gubacima. U to je doba poduzeo i odošašću u Rim. U Baziliki Svetog Petra na grobu apostola prvaka u jesen godinu 1205. biješe opet u rodnom Asizu. U Bazilici, a onda je posle 1205. vratio se u Asiz. Tada je u crkvi Svetog Damjana tri put čuo zov raspetoga: Franjo, pođi i popravi mi crkvu, jer kako vidiš, sva je u ruševnama. Obnovio je crkvicu Svetog Damjana, te onda povučen provodio vrijeme u razmatranju molitvi. Pomalo ipak zabrinut kako će izbjeći očevu gnjevu koji je bio nad njim razočaran. Razočaranje dolazilo iz zemaljskih pobuda, planova i ambicija koje je imao sa sinom. Sve to njemu neshvatljivo. Sinovo ponašanje palo je u vodu. Vidite, otac želi da vidi sina proslavljenog, bogatog, bijele negdje gdje, a sin se povlači i moli sate mladić. Sve kako je otac, kad bi ga sreo, svašta bi mu nagovorio. I kad je sreo, kad je, sjećam se, Petra Zvijezana s njegove knjice, tu baš razmatrala, kad je išao kroz mjesto sa braćom na vještaj Isusa, je najstrijepio da ne iziđe otac, a on bi izišao, otac bi izišao, pa bi vikao na njih i psovao svašta. A Franjo je rekao: mi blagoslivljamo, i oni su blagoslivljali, nisu proklinjali, nisu uzvraćali, nisu se svađali s otcem, nego su blagoslivljali srcu i molili za njega da mu Bog oprosti, jer naravno. I tako na taj način. Evo, i onda se na kraju, kako znamo, na trgu ostavio je odijelo, skinuo očevo i otišao za svojim zvanjem i svome poslanjem. Potpuno u srcu obraćan i posve predijeljen za Krista, Sveti Franjo se je javno pred pobožnim asiškim biskupom Vidom II. Odrekao svi dobara i prava na očinsku baštinu. Time se kao pokornik i Bogu posvećena osoba podložio posle crkvenoj vlasti. Tada je izjavio: čujte mi, shvatite dobro. Do ovog sam časa svojim oca nazivao Petra Bernardona. O sada s većim pouzdanjem mogu reći: Oče naš koji jesi na nebesima, u tebe stavljam sve svoje blago i nadu i zalog svoga ufanja. Zamislite. Oče naš koji jesi na nebesima. I sada on se odreće oca vidljivoga, a oca zaživa. I sad na mikrofone, isključite malo mikrofone, isključite da vidimo čiji je mikrofon nije isključen. Kristina, kraljica Anđela, mikrofon je, kamera, prosti.
Možete kamere otvoriti, samo isključite mikrofone da se ne čuje zvuk, da nas ne ometa. I evo, od sada on se odriče svoga zemaljskog oca, ali svoga nebeskog oca usvaja. I on postaje svjesno sin svoga nebeskog oca. I evo, dalje vidimo kako je dragi Bog vodio ga sve dublje i dublje. Nalazeći se jednog dana u crkvi Svete Marije Anđelske, čuo je kod mise ove evanđelske riječi. Ne pribavljajte sebi u pojasni zlata, ni srebra, ni bakrena novca, ni putne torbe, ni dvije haljine, ni obuće, ni štapa. Jer radnik zaslužuje izdržavanje. Čuvši te riječi, bio je tako snažno zahvaćen ljubavlju. Nema ton časna. Molim? Potpuno u srcu obraćen i pose opredijeljen za Krista, sveti Franjo se javno pred, da to smo rekli, odrekao oca svoga. Evanđelje po Mateju da kaže ne, da ne trebamo ni novca, nego da služimo gospodaru. Tako poučen, zahvaćen Božjom riječu iz 10. glave Mateja Evanđelja, Frano je svoju pustinjačku odjeću zamijenio minoritskom manje braće, kako će kasnije nazvati svoj red i njegove sljedbenike. Odložio je remen, sandale i štap, a svoju je grubu tuniku opasao bijelim konavcem. Na glavu je stavio kapicu ili kukuljicu, kako su tada običavali nositi umbrijski seljaci. I tada u svojoj župnoj crkvi svetog Juraja u Asizu s velikim duhovnim žarom izrekao svoju prvu pokorničku i moralnu propovijed. Jednostavnom riječu, ali velikodušnim srcem, pobuđujući i izgrađujući svoje slušatelje. Za svoju je zaručnicu izabrao sestricu siromaštinu, te će neobične zaruke genijalni Dante, koji će i sam postati franjevački trećoredac, opjevati u stihovima svoj nenadmašivi pjesničkom perom. Evo vidite, on sad izabere za svoju zaručnicu siromaštvo. Siromašan, bez igrišta, ma ništa ne treba. Ovo si totalno Bog. Koliko dogodi se grije radi pohlepe, koliko ljudi troše vremena zarade da osvoje, a jednog dana sve ostavljaju i sve moraju ostaviti. I dati Bogu račun kako su stekli. I hoćeš li svojoj djeci ostaviti blagoslovljeno to? Ili ne daj Bože, ako je nepušteno stečeno ili nepušteno podijeljeno obitelji, ostavljaš prokletstvo. Da poslije brat brata napada, sestra sestru brata, brat sestru i obrat. Koliko grijeha se radi koji puta ostavštine dogodi? Izgubiš i brata i sestru. Evo, možda sam već rekla koji puta sam jedna ženskica mi je svjedočila ovo, ne znam više nigdje ni koja, ali mi je to jako služilo se večanstvo duboko. Kad su roditelji umrli, braće i sestri se sastali da podijeli imovinu. I on uhvatila i pohlepa, ono svi grabe ovo, grabe ono će, ovo će on. A ona stala i gleda i kako se oni radi te njive, radi neke kuće, radi ovoga, onoga. I ona staje i kaže, brate, sestro,
ja se odričem svega, ja vam sve dajem. Ja neću izgubiti tebe, brate, da nemam brata, tvoje sestra. Ti si meni važan, ti si meni važna, moja sestra, moja, ne ta njiva, ne ta kuća, ne to, taj vrt ili ne znam što. I kad je ona to izgovorila, ja se odričem svega, ja vam sve poklanjam, podijelite kako znate, ja ću tebe, brate, ima za brata, tebe sestra za sestru. Kad je ona to izgovorila i svi su oni stali, svi su na jednom došli k sebi Bogu i svima je otvorila oči. I onda se ispravno podijela. Te šta može jedna osoba u tim momentima kad zlo evo, odvaja i braću i sestre jer neko komadića zemlje. Franjo je propovjedanje, Franjino je propovjedanje palilo, a još više primjeri potreseni njima. Samo nekoliko dana kasnije pridružiše mu se prvi sudrugovi novog načina života. Bogati trgovac Benadone, pravnik Benadone, da, pravnik Pietro, zatim ponizni brate Gidije iz Asiza, neki drugi, njih 12 skupina s Franjom na broju. Sveti Franjo, zamisli 12 učenika Isusovi, a Isus 13 je i ovdje, evo, Isus njihov vođa. Sveti Franjo je godinu dana poučava, a onda počeo slati na propovjedanje. Skupivši neke evanđelske tekstove, sastavio je prvu kratku formulu života i prvotno pravilo života manje braće. To je pravilo usmeno potvrdio papa Inocent III. Bilo je to negdje u travnju 1209. ili 10. Tih godine je kanonski utemeljitelj, to je godina kanonskog utemeljitelja reda manje braće, kako ga je svet nešto kasnije nazvao. A ime dao svome redu i posve evanđelska motiva i pobuda. Želio je sljedbenici i članovi reda manje braće da budu evanđelski, ponizni, spremni na služenje i pokoravanju svima. Ne da vlade, vidite, da dominire, da zapovjede, nego da služe. Ono baš što sam vas spominjala, ljubi, praštaj, služi, te tri riječi, kako su predivne sadržano sve. Ljubi, praštaj, služi. Dok ljubiš, praštaš, služiš, neće niko povrijediti. Da pača podižeš oko sebe sve. Nikad se nećeš kaži da se ljubio, praštao, služio. Ljubila, praštao, služio. Tako to tumače najbolji i najkomponentniji Franjini životopisci i sveti Bonaventura. U naše vrijeme drugi Vatikanski sabor pozvao je redove, družbe i kongregacije da idu na izvore. U prvom redu na izvor evanđelja, a onda na spise, naputke, pravila, konstitucije, što im nam riješe njihovi utemeljitelji. Dakle, koji puta kroz povijest i redovi su nastali zanosom prvi utemeljitelja, redovnika koji su. A onda poslije bi se pomalo mijenjali, prilagođavali uvjetima i koji puta su otišli da više se, evo, nisu gubili se i nestajali. Jer u crkvi imamo neki redovi su nestajali. Neki nastaju novi dan danas. Neki se gaše, neki nemaju zvanja, neki, a drugi se osnivaju, imaju zvanja. I tako, pogotovo zatvoreni redovi. Zadnje vrijeme u crkvi su jako cijenjeni, hvala Bogu, ali imamo i aktivne družbe i redova. I baš novi koji nastaju iz karizmatskih krugova, ima Emanuel Beatudine, ovaj, evo mi u Hrvatskoj imamo dva duhovna lidera prekrasna. Naš Don Josip Radić koji je pokrenuo i sestre i svećenike, ima svoje služi crkvi. Onda naš fra Rozo Palić, sad je baš u Međugorju djelovao i djeluje po Evropi, gdje se organiziraju ljudi.
eto, moje, pun Duha Svetoga, imaš svoje svećenike, svoje braću i svoje sestre, laike, isto tako, moltane zajednice osnivaju i literaturu koja objavljuje i evo na internetu pratite njihove govore i vidjet ćete su na naši, u današnje vrijeme evo osnivači na redovno prilagođeni današnjim uvjetima. Mi ne možemo živjeti i kako su živjeli naši djedovi i bake. I vaša djeca ne mogu živjeti kao ste vi živjeti. Evo, koliko je nama dostupno i meni samo i recimo što moje mami i bake nije bilo ni pomisli moguće. Tako i mome djedu i ne znam samim tim. Evo što je sve elektronski da gdje smo, dokle smo došli. Da evo i ovo da mogu u sobi ostati i doći do vas na stotine i stotine tisuća ljudi koji će pogledati ove snimke i gledaju i prati, hvala Bogu, i koji ostaje podignuti i preobraženi. Da. Evo, hvala Bogu za ta mogućnost. Sve nam može poslužiti tehnika, može biti blagoslov veliki, a može, ne daj Bože, i na prokletstvo. Sve kako se postavimo. Potvrdivši Franjevačko pravilo, sam papa je svojim ugledom ovlastio prvu dvanaestoricu male braće da posuda propovijeda evanđelja. A velikom tonzurom, kako su još u ne tako davno vremena Franjevci nosili, uvrstio je u klerički red. Tad je vjerojatno i sveti Franjo bio zaređen za džakona, pri čemu je i ostao, jer se iz ponižnosti i straha nije usudio pristupiti svećeničkom redu, ređenju. Evo vidite, znamo iz ponižnosti da sveti Franjo, evo gledajte, duhovni lider i toliko pokreta je toliki ime, pa na kraju mistiki su, ali se nije usudio da evo, bude sve, postane svećen da zaređe, da ne bi evo, otišao krivo, nego rađe ostao evo, neznatan sluga, brat, pomoćnik, sviju, sluga svima. Serafinski otac sveti Franjo gori sa vatrom za duša. Vidite, ovo je stvarno nešto predivno. Kako i osobe čim dožive to iskustvo Duha Svetoga i tu sreću Božje blizine, bili to mladići, djevojke, muževi, žene, djedeva, oni žele tu radost, taj život nekako dijeliti s drugima. Ne možeš ostati sam zatvoren u sebi, nego jednostavno želiš da to svi ljudi osjete, dožive. Ma što ne bi dala da neko osjeti Božju blizinu preko mene? I zato sam išla i na Kosovo i u Albaniju i ne znam kuda se evo po Evropi, do Švedske i Rumunjske. Hvala Bogu za te iz Evrope, još nisam izišla. Ali možda Bog dadne jednog dana. Ako ne, ono, bar iz neba ću gledati i Aziju obnovljenu, i našu Kinu, i azijatske zemlje, gdje je toliko milosti Bog čini i danas. I evo, majka Tereza odlazi u Kalkutu, u Indiju, i njezine sestre zahvaćaju, šire se po svem svijetu. I u Kinu pozvane bile. Da, evo. Serafinski otac sveti Franjo gori sa vatrom za duše, zato želi postati misionar mučenik. Nakon što je osnovao drugi franjevački red Klarise, siromašne sestre svetog Damjana, odjenivši prije toga u redovničko odijelo svetu Klaru, Franjo putuje prema Palestini, zatim prema Španjolskom i Maroku. Sa svih se tri putovanja zbog bolesti Oluja morao vratiti kući, ne došavši do cilja. No di nije odustao od svoje apostolske namjera, pa je godine 1219. uspio ipak doći u svetu zemlju, u Siriju i Egipat, gdje je propovjedao u prisutnosti dobrohotnog i razboritog sultana Mehmed Alek Kemala. Na taj način svojim sinovima otvorio prostrane polja misionarskog rada na Bliskom istoku. Evo i danas i svetu zemlju i sveta mjesta naši bratri čuvaju i dočekaju i služe
časnicima. Vratiši se s istoka u Asiji sredinom 1220. te prepustivši upravu reda u ruke svojih vikara Petra Katinija, famoznog brata Ilije, Franjo se bavio nada sve unutarnje organizacije svoga reda i održavajući kapitul i skupštine. U to je vrijeme unutar Franjevačke zajednice među Franjinim učenicima nastala rasprava koji su neki životopisci možda i uveličali. No prilično je povijesno utemeljeno da se mnogima savršeno, apsolutno siromaštvo činilo odviše strogim i neostvarivim. Papa je zastupnik tada bio u prilog jedne blaže linije, a Franjo se tome ponižno pokorio. Crkveni povjesničar Lors piše o tome, nikada se u tijeku crkvene povijesti nije pokazalo tako sjajna tajanstvena snaga, najživotije poslušnosti kao u Franji. Kad je papom sugerira da malo ublaži red radi druge braće i tako, i Franjo sluša svetog oca. Sveti Franjo je 2 godine prije smrti ušao u posljednje ono što smo rekli, osjek svoga duhovnog puta u mističnu subličnost s Kristom, koja po svetim ranama što je primio dobila i svoj vidljivi izraz. Teško bolestan Franjo se dao prenijeti u crku Svete Marije Anđelske, na mjesto gdje je jasno upoznao svoj životni poziv. Položen je na golotlo, umro je uz pjevanje 141. psalma u subotu 3. listopada 1226. u 7 sati uvečer. Tomas Celano piše, smrt je pjevajući primio. U tome kao i svemu drugom bio je dosljedan. U svojoj slavnom pjesmi Bratu Suncu smrt je nazvao sestricom. On ju je tako radosno i dočekao. Sestrica. Smrt mu dolazi, oslobađa ga materije i tijela i ulazi u blaženstvo vječno. Ide svome ocu zagrlja. Papa Grgur IX. Već 2 godine nakon Franje smrti proglasio ga svetim. Isti je papa odredio da mu se pokraja Siza i bolje na rubu toga grada podigne u čast dvostruka veličanstvena bazilika. U njoj je godine 1230. bilo preneseno svećevo tijelo. Kasnije se dogodilo nešto pomalo neshvatljivo, da se više nije točno znalo za svećevo tijelo. Nakon mučnih radova i tijelo je napokon godine 1818. opet pronađeno pod glavnim oltarom. Danas se čuva u donjoj bazilici na povišenom mjestu. I molitva svetog Franje. Višnji slavni Bože, rasvijetli tmine srca moga, daj mi pravu vjeru, čvrsto ufanje i savršeno ljubav, razum i znanje. Gospodine, da vršim tvoj svetu istintu zapovjed. Amen. Amen. Aleluja. E sad idemo mi. Vraćamo se onome u čije ime se sastajemo. Svaki naš susret je u Isusovo ime. I oko Isusa, za Isusa. Evo kako ga sveti Pavao opisuje, dakle, Bibliji. Sveće su utjelovljeni izraz Biblije, te Božje riječi, svaki u svom vremenu, na svoj način, svaki unosi nešto lijepo u crkvu, ali mi se vraćamo na naše izvore, na naša nadahnuća. Sveti, iz prve poslanice Timoteju blaženog Pavla apostola, 2. poglavlje 1-15. Ljubljeni, preporučujem prije svega da se obavljaju prošnje molitve i molbenice i zahvalnice za sve ljude. Ovo je danas posebno jako važno kad mi kritiziramo ovi one i pljujemo po njima. Ne,
Biblija nas uči da molimo za one koji su na vlasti, za kraljeve i sve koji su na vlasti, da molimo da provodimo miran i spokojan život u svojoj bogoljubnosti i ozbiljnosti. To je dobro i ugodno pred Bogom spasiteljem našim, koji hoće da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine. Jer jedan je Bog, jedan je posrednik između Boga i ljudi, čovjek Isus Krist. Isus koji sebe samoga dade kao otkup za sve. To je svoje vrijeme dano svjedočanstvo za koje sam ja postavljen propovjednikom i apostolom. Istinu govorim, ne lažim, učiteljem naroda u vjeri istini. Hoću dakle da muškarci mole na svakom mjestu, podižući čiste ruke bez srdžbe i rasprave. Isto tako, žene u doličnom držanju neka se resi stidljivošću i razborom, evo za nas. Ne pretenicama i zlatom i bisjerem ili skupocijenim odijelom, nego dobrim dijelima kako dolikuje ženama koje ispovijedaju bogoljubnost. Žena neka u miru prima pouku sa podložnošću. Evo, kad neko želi ti nešto reći, poučiti ili evo, radiš krivo, a ne znaš da radiš krivo, biti zahvalan. Evo, hvala ti Bože, hvala ti što si me otvorio oči, nisam znala, nisam predvidla, nisam. Bit ću ti zahvalna ako radim krivo, a ne znam da je krivo i ne znam da može biti drugčije i bolje. Evo, ja kad sam učila šivat, i onda sam neke stvari naučila stvarno, a kad sam srela nekoga koji isto radi, isto šije, a na jedan bolji način, praktičniji, kako bi rekla, ja sam ono svoje ždanje odbacila, uzela sam ovo novo. Nisam ostala pri svome, ovo je pravo, moje pravo. Nego jednostavno kad sam vidjela neko bolje zna nešto praktičnije, jednostavnije, usvajala sam. Evo je tako i u životu. Kad nešto, netko ima iskustvo na ovom području, neko na onom području, neko, evo, biti otvoren da dam, da se sjećam se jednog starca čovjeka, malo je bio onako svoje glave i bio uvjeren da on jedini ima pravo i on je naj i ono. I onda kaže, kad bi cijelo brdo bilo glava, pameti, tamo posluženo, i on bi cijelo brdo prevrnuo i da došao do svoje glave. Jer je, evo, samo on ima pravo. Ili, nekad ljudi zamisle kad su na položaju, više nema niko da ih zamijeni, oni su jedino. Ma ima, svakoga se može zamijeniti i dolazi još možda i kvalitetnija i bolja osoba. Tako da se ne trebamo nego biti zahvalni Bogu i ljudima i činiti što možemo. A kaže, može nekada neko da nas kritizira što najbolje radimo. E to sam, tu mi je malo trebalo i meni samoj. Kad radim i ne znam da radim loše, a radim loše i ti me upozoriš, to sam bila uvijek zahvalna. Ali kad najbolje radim, a ti priješ, čekaj malo, tu mi je baš ono trebalo da to prihvatim, da shvatim da naša borba nije protiv ljudi, ne obrati zli sila koji tlače ljude i nećeš me sad ono prevariti. On je moj brat, ona je moja sestra, ja je volim, ja ga volim. I na taj način nisam se dala povući ni u svađu, ni mržnju, ni borbu, ni dokazivanje, nego sam Bogu prepuštala svoju parnicu i malo pomalo sve se posluži, sve se istina dođe na vidjelo i sve dođe na pravilo. Evo, tako da nemojte se, ako ste nešto nepravedno, kaže još negdje, evo ne znam točno, svi koji žele pobožno živjeti bit će progonjeni. Zašto ovaj svijet ne trpi pravednike? Ne trpi one koji ga upozoravaju, postoji drugi svijet i živi drugačijim životom.
I onda će svašta reći, oni su ludi, vaki, naki, žene sanjaci, ne znam što. Naravno, imaju pravo na svoje mišljenje, neka ga čuvaju. A mi dokažemo obratno, da jednog dana i oni su počnu tražiti istinu, da jednog dana dožive istinu i promijene svoje živote. Dakle, vidimo, jedan je Bog, a jedan je posrednik između Boga i ljudi, Isus Krist, koji samog sebe dade za otkup za sve. Bez Isusa Krista ne bi bilo ni svetog Franje, ni svetog Ante, ni evo i današnji svetača, sveta Male Terezije ovih dana što smo slavili, pa onaj mladi danas Petar Barbarić, pa onaj mladić u Italiji što je nedavno 15 godina proglašen sveti. Pa evo na sve strane, a da nije bilo Isusa, išao prvi ispred sviju i prvi dao svoj život i pokazao evo, da se isplati živjeti i mriti za Božje kraljestvo. Evo, molimo i pjevamo da nas njegova krv prelije očisti i da ne da dođemo naime, da se otvori nad nama milostna vrata, da se Božja milost izlije na nas, da nas Kristova krv opere i otkupi pred nebo i pred zemlje, od vlasti grijeha, obitelji, sredine. Ma i tvoje oči, sve što si prljavo vidjela, vidio. Tvoje uši, sve riječi prljave, tvoj jezik koji je može izgovorio prljave riječi. Da od sada to nikada ne činimo. Nego kaže, blagoslivljajte svojim jezikom. Blagoslivljajte neproklinje. Danas mi se tuži žena. Majku su stavili u starački dom. 6, 7 djeci koliko u Austriji, Nemačkoj. Nema niko vremena za mamu. I ona kletve užasnije zgovara. Zamislite kletve ošica zva mača. Ona udara onog ko klete i onoga koga se klete. I ja sam kroz razgovor rekla, upućila je. Da razgovore svojim sestricama može se možete izmijeniti. Pa po mjesec dana provesti s mamu i da mami priušite ovo zadnje vrijeme da vas blagoslivlja, ne da vas proklini. Pa evo pomole smo, predali smo Isusu sve kako će dragi Bog dalje voditi. A evo što se tiče kletve, Isus uzima i na svoj križ i naše bolesti, grijehe i prokletstva. Tako da se ne trebamo bojati ako smo u pravu, ako smo sve učinili. Ali ako nismo učinili, mi smo ostavili vrata da nas lupi i klijeti. Dakle, evo, da li stvarno treba razmisliti o tome, jer dala sam ime da se ona razmisli i da vidi. Evo, sve što učinimo ocu i majici, to se pamti. To ste zapisani za drugi svijet. Ne zaboravlja se ljubav prema roditeljima iskazana. Zašto bi naši starci morali ići u domov? Ja sam vam svjedočila. U Njemačkoj nema zeta. I svoga punca nisu poslali u dom. Nego je u vrijeme pauze, kad je bila pauza oko 10 sati, došao i pomogao punici istuširati zeta. Zeta, naime punca. I za svoga stana su anđeli su ga uzeli u nebo iz svog stana, ne iz doma, ne iz bolnice. Tako razmislite, dragi moji svi koji imate roditelje, da li možete još nešto za njih učiniti? Da li vam je, evo da li je stvarno sve tako važno to radno mjesto tvoje, da si ne možeš mjesec dana odvojiti ti, pa mjesec dana sestra i tako redom. Zar mora sve ići na novac? A samo dobra djela će nas pratiti na drugi svijet. Sve ćemo usjeti materijalno. Ja sam bila presretna kad sam roditeljima mogla svoju mamu, sam bila mjesec dana u statu mjesec dana. Jako ja sam cijeli život daleko po misijama i u najtežim trenucima Bog je dao da ja bez ikakvi, da sam se našla u takvoj situaciji, da me niko nije trebao ni mijenjati u tom momentu, se tako sve posložilo i da sam ja mogla biti u svog tatu mjesec dana. I kad sam se javila, stižem iz Londona i na telefon
Tata kaže, čeri moja, samo tebe čekam. I ja ga na svojim rukama predajem. Koja je to milost bila? Evo, želite to, da svoje roditelje predate na svojim rukama, dragom Bogu. Bog vam može to iskazati, da ispratite u drugi svijet, da vas oni blagoslivi. Molimo i pjevamo. Dragocjena Kristova krv, dragocjena Kristova krv, dragocjena Kristova krv, od grijeha čisti me. I čisti nas sve. Dragocjena Kristova krv, dragocjena Kristova krv, dragocjena Kristova krv, od grijeha čisti nas. Da, Gospodine, očisti naše, sve naše mile dragi. Gdje nam se ko nalazi? Australije, Kanade, Amerike, narodi raseljen. Ne dozvoli su se da tvoja krv bude uzalu prolivena. Pronađi i one koje te još ne znaju tražiti. Objavi se svakom srcu koliko ga voliš. Isuse, ti si rekao gdje dvoje ili troje moje ime, ja sam s njima. Evo ti si danas s nama u ovom susretu. Proslav se svakom bratu i sestri svima našima. Veli svojom krvlju i naše drage pokojnike iz našeg roda statine mamne strane. Veli svojom krvlju sve naše drage poznanike s kojima smo život dijelili. I ako neko nas povrijedio, želimo reći Isuse da želimo svima oprostiti, a molimo te da i nama se oproste. Da svaka duša iz naših poznanika i roda nađe svoj mir i vječno blaženstvo. Molimo i evo za sebe i svoj rod, a i sve drage poznanike. Dragocjena Kristova krv, dragocjena Kristova krv, dragocjena Kristova krv, od grijeha čisti nas. Aleluja. Molit ću da neko odgovara, da budemo izgovarali ovu molitvu. Samo jedna od vas neka ponovi ove riječi za mnom, tako da ja vas čujem, da, da možemo nastaviti lijepo dalje. Evo, mogu li ja, sestra? Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Želim da budeš gospodar moga života. Želim da budeš gospodar moga života. Da mogu biti dijete svjetla. Da mogu biti dijete svjetla. I upoznati te kao svog osobnog spasitelja. I upoznati te kao svog osobnog spasitelja. Jer znam i vjerujem. Jer znam i vjerujem da si umro na križu za moje grijehe. Da si umro na križu za moje grijehe. Vjerujem u tvoje oproštenje. Vjerujem u tvoje oproštenje. Želim da mi pomogneš. Želim da mi pomogneš. Da odbijem bilo koju napast. Da odbijem bilo koju napast. Koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Amen. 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 Aleluja. Bogu hvala. I sad ćemo par puta otpjevati. Možete sad mikrofone zagasiti, ali pjevajte slobodno sa mnom, da ne dolazi do konfuzije. Isuse, volim te, više od sve drugog volim te. Sve što je u meni želi pjevati, Isuse volim te. Isuse tražim te,
Više od sve drugog tražim te. Sve što je u meni želi pjevati. Isuse, tražim te. Ljubim te. Više od sve drugo ljubim te. Isuse, ljubim te. Više od sve drugog ljubim te. Sve što je u meni želi pjevati. Isuse, ljubim te. Ti si tu. Na svakom mjestu gdje koga zazoveš, gdje god se nađeš, on je uz tebe. Ma u krevetu, ma na poslu, ma na putu, ma u autu. Ne znam gdje se nađeš. Isus je tu. Isuse, ti si tu. Više od sve drugog ti si tu. Sve što je u meni želi pjevati. Isuse, ti si tu. Pogledajte ga. Visio na križu 3 sata za tebe i za mene. Da uzme sve tvoje grijehe, sve bolesti, prokletstvo. Ako te je nekad neko kleo, on sada u Isusovo ime lomi svaku prokletstvo, svaku neprijateljsku silu i duha smrti. Mi koji smo stari moramo računati, a pogotovo, evo, ne znamo, jučer sam iznenađena bila kad me jedan mladić vozio, ovaj moj dragi suradnik, i evo, kad je rekao da svaki dan moli da ga Bog prosvjetli, da ako još nešto ima u njegovom životu što nije ispovjede, što nije dobro, da popravi, kaže, ne znamo ni dana ni časa, kaže. On mladić, ni 30 godina nema. Razmišlja da može se dogoditi, evo, jedna saobraćajka, jedan potres, preko noći sve nas može poslati. Jedna lavina, jedna, evo, korona, ne znam što se može doći. Ali da on kaže Isusa, da i to je zaslužan Mato Bašić. Pratite ga na joj, koji radi s dečkima svaka mu čast. Baš sam bila oduševljena kako je zrelo razmišlja taj mladić. Da, evo, vidite, ako je mladiću sa 20 i nešto godina dala dana takva mudrost, a ti, brate i sestro, koji smo zreli i koji možemo svaki dan krenuti, evo, ne znamo Bože, evo, nije važno kad će doći anđeli. Isus ti je mjesto rezervirao i tebi i meni svima nama. Nama se život mijenja, ne oduzima. Mi nastavljamo još ljepši život. U nebu neće biti ni boli, ni jauka, ni tuge, ni hromi, ni sakati, ni slijepi. Svi ćemo ga slaviti. Da, slavit ćemo ga tamo gdje. Evo sad ću vam malo vratit ću vas na... Šta Sveti Franjo, ovo smo nekako do sada sve govorili o Svetom Franji, a sad ćemo malo da vidimo šta nam on govori. Evo, kako je on to doživljavao, situacije svoje i kako je svoj brat poučavao i narod. Sjećam se jednom, kaže, prošli su mjestom i kao idu propovjedat. I prošli su mjestom i vratili se, nisu ništa propovjedali nikome. I ono. I onda je Sveti Franjo poučio braći i rekao, šta mislite? Da mi nismo, iako nismo govorili, da nismo propovjedali. Svi koji su nas vidjeli, tako siromašno, skromno obučene, mladiće, pune duha svetoga, skromno obučeno, jednostavno tu habitu i povezanost pojasom. Radosni, sretni, slave Boga. I kiša pada, oni slave Boga po kiši. I mole da milost Božja oblije duše i opere duše. Ništa ga ne moglo smisliti. U svemu živa, u svemu se radova. Evo što kaže. Gospodin Isus je riječ očeva, tako dostojna, tako sveta i slavna. Njezin dolazak s neba navijestio je sam
Previšnji otac po svetom Gabrielu Arkanđelu, svetoj blaženoj djevici Mariji. Iz njezine utrobe riječ je primila pravo tijelo našeg čovještva i naše krkosti, premda nada sve bogata, s blaženom svojom majkom izabrao siromaštvo. Malo prije svoje muke proslavi vazan sa svojim učenicima, potom upravi ocu molitvu, oče moj, ako je moguće neka moje djeva čaša, vidite Isus sam moli, ako je moguće oče neka moje djeva čaša, raspeće križa i sve što ga čekalo. Ali svoju volju stavljam u volju očeva. Očeva volja bješi da njegov blagoslovljeni slavni sin koga nam dade, koji se rodi radi nas, prinese samog sebe po svojoj krvi, na žrtvu i prinos na žrtveniku križa. Učini je to ne za sebe, da po njemu je sve stvoreno, nego za nas, dajući nam primjer, te pođemo za njegovim stopama. On hoće da svi spasimo. Po njemu ga primamo čistim srcem i neokaljenim tijelom. On hoće da se svi spasimo, te po njemu te ga primamo čistim srcem i neokaljenim tijelom. Vidite, primat sve tu pričest, čista srca ispovjeđen i čista tijela. Zamisli ljudi koji greše, bludniče i ne daj Bože primiti i svetogrdnu hostiju, onda svetogrče. Nemojte to. Tražite ispovjedne, tražite svećnike i prije misli i poslije misli ako treba čupajte za odjela. Nemojte ostati u grijehu nikada. I vaša duša i tijelo neka bude. A vi svi koji ste evo godinama izreli i tražite da vam se da pomazanje. Evo, svaki 6 mjeseci možemo dobiti pomazanje. To se i ne govori. Jer svećenici po župama gdje imaju na 1000 ljudi nabrizi možda i ne mogu se ni toliko ni izlagati. Ali nisu li tako? Negdje se može dobiti i obaviti bolesničko pomazanje, primiti kad se ide na operaciju. Svakako bi vas ima preporučila. Kad neko oboljenje se pojavi i nakon 6 mjeseci opet može pomazanje primiti. Tako da se ne date smjesti ni zaplašivati, jer kroz sakramena bolesničkoga cijela crkva moli za bolesnike i sila Božja ulazi i dušu i tijelo i obnavlja se i duša i tijelo. Kaže sveti Franjo, o kako li su blaženi i blagoslovljeni svi koji ljube Gospodina, da čine ono što govori Gospodin Evanđelju. A šta govori Gospodin Evanđelju? Poslušajmo. Ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svoje, svom dušom svojom, a svoga bližnjega kao samog sebe. To nam je vađe. Stoga ljubimo Boga i klanjamo se čistim srcem i čistom dušom, jer On nada sve traži ovo. Istiniti se klanjaoci klanje Ocu u duhu i istini. Koji god mu se klanje, treba da mu se klanje u duhu istini. I upravljavamo hvale i molite dan i noć govoreći. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Je treba da uvijek molimo, a nikada sustajući, nikada ne. Uvijemo dan i noć. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime. Imaš oca na nebesima koji predviđa i vidio i stvorio i zapripremio i uvjete i život, ma tebi dao i oči i uši i noge i ruke i srce koje kuca i kuca cijeli život da nestane nikad. Ti spavaš, a tvoje srce kuca. I ti ga ne kontroliraš, nego ga on kontrolira, nebo kontrolira. A zamislite vi koji volite Isusa i kad kažeš Isuse, idemo skupaj u krevet, i koliko god moje srce kuca, želim te reći da te volim. I tvoje srce kuca, volim te, volim te, volim te. I ti spavaš, dišiš, a ono srce, volim te. I nebo se otvara i anđeli gledaju, ko to voli Isusa na zemlji i slavi Boga. I nebo se povezuje s tobom. Na tobom nebo otvoreno.
I zamisli, jedan potres zadrma kuć i tebe poklopi i ti ode u nebo s anđelima. Kad sam ja na Kosovu, idem na autobus i Rijeka je nadošla i i sad nema druge, ja moram preko Rijeke, a zimno vrijeme i hladno. Kad sam ja zakasila, grč, panika me ufatila. Ja pljusnem po onoj riječi. Hvala ja. Albanac skoči, srce moje. Skoči za mnom u Rijeku i izvuče me. I moja torbica, ručna torbica, koja si dokumente i nešto novca što sam imala, ispala na Rijeku, Rijeka je nosi. A on potrči drugi puta, skače u Rijeku i spasi moje dokumente. Vidite. I da su šli anđeli. Taj čas, da nije bilo Albanca, ja bi, možda, Rijeka bi me odnijela, ja bi se u nebo. Nema, one koji su Isusom. Nema ništa, ne može nas priječiti, razvojiti od ljubavi Kristovi. I kaže dalje Sveti Franjo, pamtite ove njegove rečence i ovaj divan je. Povrat toga donosimo plodove dostojno pokore i ljubimo bližnje kao sami sebe. Evo, da, što ne želiš da tebi drugi učini, nemoj niti čini drugima. A što želiš da tebi čini, ti čini drugima. Pored svega dostojne plodove, dostojne pokore, ljubimo bližnje kao sami sebe. Imajmo ljubav i poniznost i činimo milostinju, jer nam one peru dušu od ljage grijeha. Sve što ljudi ostavljaju na svijetu gube. Sa sobom nosimo samo zasluge za ljubav i milostinju koju su iskazivali. Gospodin će im zato biti plaćom i dostojnom nagradom. Sve ostavljamo, samo dobra djela nas prate. I dobra djela. Ne smijemo biti mudri i razboriti po tijelu. Radije budemo jednostavni, ponizni i čisti. Ne smijemo biti mudri, razboriti po tijelu, ubiti neko i nešto. Nego radije budemo jednostavni, ponizni i čisti. Nikad ne težimo biti na drugima, da vladamo drugim, da nas drugi slušaju. Da. Radije težimo da budemo sluge i podložni svakom ljudskom stvoru pored Boga. Na svima koji budu tako radili i u tome ustraju do konca, počinut će Duh Gospodnji i učinit će i svojim prebivalištem i stanom. Biće sinovi Oca Nebeskoga. I vršit će njegova djela. I zaručnici su braća i majka Gospodina našega Isusa Krista. Dakle, svi koji tako otvoreno žive, spontano, radosno, oni su zaručnica, prijatelj, brat Isusa Krista. Oni se s njim povezuju. Evo sveci su najsavršeni oblik toga i prijateljstvo i zajedništvo Isu Kristu. Tjelovljeni Isus zapravo u svecima, u majci Teriziji, u Svetom Piju, evo i današnjim našim velikanima duha koji nas vode, evo i pokaže i pravi put. Naš pokojni patar Zvijezdan, vi koji ga znate, pa profesor Ivančić, sve naši lideri koji su nam evo otvarali proboje, pravili na neki način tom Božjom riječu nam se obogaćivali i preobražavali. Naime, Duh Sveti silazio po Božjoj riječi i nas liječio i preobražavao. I kaže Biblija o Mateju Evanđelje, blaženi siromašni duhom je ovaj kraljestvo nebeško. Blaženi krotki, oni će baštiniti zemlju. Samo ponizni. Nikakva oholost, umišljenost. Neće doći u kraljestvo nebeško. Nego ponizni. Blaženi koji gladuju žeđi o pravednosti, oni će se nasititi. Blaženi krotki, oni će baštiniti zemlju. Ponizni krotki. I sad možda Svetom Franji, Bože, ti si Svetom Franji dao da po siromaštvu i poniznosti bude žrtva živa slika Kristova. Vidite, u tijelo Sveti Franjo i rane, toliko su živio s Isusom, da je rane Isusove i na boku, i na srcu, i na rukama, i nogama nosio. Kaže, Bože, ti Svetom Franjo dao da po siromaštvu i poniznosti bude živa slika Kristova.
daj da i mi pođemo njegovim putem, nasljedujemo Tvoga Sina, da budemo jedno s Tobom u radosnoj ljubavi. E ovo, da budemo jedno s Tobom u radosnoj ljubavi. S Isusom se toliko povezat, toliko suživit, da budeš jedno s Isusom. Kako kaže Sveti Pavao, ne živim ja, nego Krist u meni. Da, brate i sestro, dozvoli da Isus u tebi zaživi. Ne znam, je li nam se priključio naš Josip? Josip, ako si tu, javi nam se. Danas je Josip bio zauzet, rekao mi je, pa možda će se pri kraju, još mi je toliko bio dao na neki način na znanje, da bi se priključio. Evo, očito da nije još. A mi sad, evo, izmolit ćemo molitvu zaštite i oslobođenja. Ja ću moliti danas ovu kraću verziju. A evo, upravo je danas išao snimak od prošlog ponedjeljka kad sam morala opširniju verziju. Pa ako netko ima problema što se tiče magije, spiritizma, okultizma, ili možete saslušajte je u današnju verziju više puta. Tu sam izmolila molitvu zaštite i oslobođenja, ono opširniju baš, gdje se spominju i direktno evo stvari neke što koje možda netko ima problem i to. Pa evo, poslušajte više puta te naše snimke, pa ćete naići na odgovor na svoje situacije i doživjeti oslobođenje po našoj molitvi. Ja ću sad izgovoriti i moliti ovu kraću verziju. Vi je pratite svi i na kraju samo recite amen, da bude molitva svi u nas. A naravno, mikrofon nek su zatvoreni, ali vi recite amen, suživite se sa ovom molitvom. U Isusovo ime uzmo vlasti, vežem se demonske sile u zraku, na zemlju, pozemlju, prirodi, vodi i vatri. Ti si gospodar svim svemirom, dajem ti slavu ime tvoj stvorenja. U tvoje ime bežem se demonske sile koje su došle protiv nas, naše obitelji. Stavljam sve nas pod zaštitu tvoje dragocjene krvi koja je prolivena za nas na križu. Mario, naša majko, tražimo tvoju zaštitu, zagovor s presvjetnim srcem i sin za sve naše obitelji. Zaogarni nas svojim plaštem ljubavi da se prestraši neprijatelj. Sveti Mihovile i naši anđeli čvari, dođite branite nas i naše obitelji u borbi protiv svega zla što obilazi svijetom. U ime Isusovo zapovjedam svim silama i snagama zla da ostupi istog časa od nas, od naših domova i naše zemlje. I ove zemlje u koje prebivamo, vi koji ste vani iznad nas. A mi ti zahvaljujemo, gospodine Isuse, jer si vjeran Bog i osjeća s nama. Amen, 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 aleluja, aleluja. Evo, to je naše opredeljenje za Krista i oslobođenje svake sile zla. Evo, svaka sila suprotna Božjoj sili i su imene kao što bi od nas. I sada molit ćemo zlijev Duha Svetoga. Može jednu pjesmu. Jespe, jesi nam se priključio? Ne javlja se ništa. Idemo sami. Duše sveti, dođi sa vatrom. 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 Dođi duše sveti, neka vatra siđe. Dođi duše sveti, neka vatra siđe. Neka vatra siđe. Neka vatra siđe, neka vatra siđe, neka vatra siđe, neka vatra siđe, neka vatra siđe.
i Duše Sveti, očisti mi srce. Ako još nešto otpora ima u srcu tvome i mome, evo Duše Sveti ti očisti, preobrazi naša srca, oslobodi, od očisti svakoga zla, svakoga grijeha, svake bole, svakog nemira, neuroza, psihoza. Sve što bi moglo blokirati našu radost, našu punjenu života, svetosti. Očisti nam srca. Molimo pjeva. Duše sveti, očisti mi srce. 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 Dođi duše sveti, neka ova vatra siđe. Dođi duše sveti, neka vatra siđe, neka vatra siđe, neka vatra siđe. Aleluja, neka vatra siđe na sve nas, na sve koje će se uključiti i pogledati ove snimke, na sve koje dođe ovaj glas i molitve i pjesme, da Duh Sveti struji kroz nas. Dođi duše sveti, dođi duše radosti, dođi duše mira. Ancora la tira santo, sala de sento, ca la tira san, sala de sento. Ancora la tira san, sala de sento, ca la tira santa. Dođi duše sveti. Kaže, primit ćete snagu Duha Sveta koja će sići na vas i bit ćete mi svjedoci sve do kraja zemlje. Ko zna gdje će ko od vas biti svjedok? U Americi, u Australiji, u Kini. Evo, da, ovih dana bi trebali moje knjižice opet stići u Kinu, ako Bog da, u Šangaj. Pa evo, da se Bog slavi i u tom narodu. Dođi duše sveti i krsti nas ognjem svoje ljubavi. Mi smo se sredočili posve na sami sebe. Sada želim biti ispunjen tvojim duhom. Treba nam naša, tvoja snaga u našim životima. Molimo te, dođi i sada nas ispuni, Gospodine. Mi vjerujemo kad se potpuno prepustimo tebi da, si, da postajemo jedno s tobom. Ti si trsa, mi smo loza. Sve što ti jesi, jeste u nama. Naši životi izviru iz tebe. Mi vjerujemo kad se potpuno prepustimo tebi da ćeš nas uslišiti. Zato te molimo, izlij na nas svoju snagu, svoju mudrost, svoju moć, ozdravljenje. Da sada ne potreba u času sad se potpuno predajmo tebi. Da primimo tvoje darove posvećenja od jednog. Kako je nabraja prorok Izaija. Dar mudrosti, umnosti, savjeta, jakosti, znanja i straha Božeg. Trebaju nam svi ovi darove da možemo napredati kao kršćani. Mi se sada potpuno predajmo tebi. Molimo te da izliješ svoje darove objavi služenja kako je nabraja se Pavao u poslanicu Korinčanima. Dar mudrosti, znanja, vjere, dar liječenja, čudotvornost prorokova, razlučivanje duhova, dar jezika, tumačenje jezika. Samo tvoja snaga i vođenje tvojim duhom naše živote bit će plodonosne. Dođi duše sveti, dođi duše sveti. Želimo sve što je obuhvaćeno tom najvećem daru ljubav, ali od svih darova najveća je ljubav. Obnovi nas, oblikuj nas, ispuni nas, upotrijebi nas. Daj nam prilagodi u služenju tvojim darima, da objavim tvoje ljubav i tvoje milosrđe. Otvori me, Gospodine, neću orančavati tvoje darove, spoznam svoje sposobnosti. Duše sveti, razvij moje sposobnosti, snažno djeluj u meni. Želim da se ostvari svaki plan kojega Bog ima za moj život. Trebam da te snažni duše sveti da se ostvari taj plan. Dođi duše sveti, dok ti kroz nas djeluješ da služimo jednim drugima. Znamo da strujiš u nama ozdravljajući naše živote. Hvala ti što obuzimaš i dubine naše života svojom uzanosnom ljubavi. Hvala ti što pereš i čisti svaku ranu i svaki ožlja prošlosti koji još ima moć vladanja našim mislima i crpije naše fizičke emocijalne slobode. Hvala ti što oduzimaš, donosiš svjetlo u tamne zone, a toplinu u hladnoću tmine naše duše. Samilosne duše sveti. Hvala ti što nas privodiš da oplakujemo neoplakano.
Hvala ti za tugu neobjašnju, za bol zbog izgubljene osobe, za traume, strahove, duševne rane, tako žalosno što bi jako žive pokopane. Duše mudrosti, hvala ti što dolaziš na iskonski izvor bilo koje kronično pada. Sjeti se sada gdje koji grijeh padaš, zamoli da te oslobodi, da kad se više ne vratiš u grijeh, nikada ne, više ne rastvrdiš, da nikad ne opšuješ, da nikad ne sagrešiš bludno, da ne okradeš, da ne govoriš laži. Slatki duše sveti, hvala ti što slijediš moje godine, sve do sada sučelješ se zajedno sa mnom s mojom prošlošću. Hvala ti što me posjeća da se ova ljubav stalno biješe tu da smanji razliku ljubavi koju sam trebala i ljubavi koju sam primala. Zahvali Duhu Svetom što utječe na tvoj život, posjeća na žalostne uspomene koje treba izliječiti. Kada one nadođu, jednostavno reci duše sveti, sve ti žalostne uspomene povjeravam tebi da i ti izliječiš. Hvala ti što i zlo okrećeš na dobro. Evo vidite. Duh Sveti te pokaže i vodite na ona područja gdje si ranjen, bio ranjen, ranjena. I kad to Bogu predaš, onda više nema rane, nema patnje. Onda je tu sloboda. Onda Duh Sveti struji još jače kroz tebe, na sve oko tebe. I ljudi koji su puno prepatili u životu, a koji su prošli duhovne obnove, koji su dozvolili da i Duh Sveti obuzme, ja posebno skrenem pažnju na njih, znam, Bog ima divan plan za njih i on Bog može upotrijebiti. Zato što su se, evo, kroz tu patnju preobražili, obratili, pročistili, oslobodili ovisnosti, ropstva, okolnosti, ušli u poniznost, jednostavnost, čistoću života i duše i tijela. Zato, evo, ako ti si u životu podnio nešto, podnijela, budi sretna. To je za samo tvoje da porasteš. Bog ne daje patnju radi patnje, što bi Bog uživao nekim našim patnicama i naslađivao se, nego da nas oslobodi i osposobi za budućnost, za misiju koju nam želi povjeriti. Evo sad molim dalje za zdravlje duše i tijela. Svi koji imate neke probleme i duševne i tjelesne, uključite se sada. Isus je s nama. Evo tu ćemo pod njegovim križem se naći i njegov križ neka nam bude evo zaštita i obrana. Isuse, uzdižim tvoj sveti križ iznad svog prostora, prostora ovi moje braći i sestara gdje se sada nalaze koji me prate. Tvoj sveti duh neka nas sve uvede u puninu blagoslova nebeski i zemaljski. I sa Eriku uzićeš naše grijehe, bolesti i prokletstva. Predajemo ti sve svoje bolesti. Evo, sve grijehe, sjeti se. Možda još neki grijeh nije ispovjeđen prvom prilikom ga ispovjenje. Ako je ikad iko kleo proklinjao moju braću, tvoje ime Isuse, lomi svako prokletstvo. Svaku neprijateljsku silu zaklinjem i duha smrti da ostupi od moje braće i sestara i duha bolesti, bilo kakve bolesti, pa i korone, gospodine, i viruse i bakterije spali u nama i duha korone za vijeke vijekova, da se smire narodi, gospodine, i sva uznemirnost da se povuče, da ljudi počnu normalnim životom svetim živjeti. Tebi je Bogu sve moguće. Preli svojom krvlju od lajda, peti svakoga nas pojedinoga, sve naše članove, mile i drage. Svi te trebamo, posebno naši bolesnici, oni koji se preporučuju molitve. I ona mlada ženica koja se odlučila na abortu, svi su se zaštiti i nju i dijete. I si Bog svemoćan. I svi oni koji se preporučuju naše molitve, Isuse, koji vape za tvojom zaštitom i pomoću. Ti im priteci u pomoć, ti znaš bolje od nas sviju. Naš njihove potrebe, usliši naše molitve. Danas te molim svakog brata i sestru, položi svoje ruke na svakog od nas. Sila tvoja neka poteče kroz naš život. Sve što smo naslijedili, evo, od začeća što je prešlo preko naših roditelja, skini s nas, preli svojom krvlju. I naprijed dezinfekciju naših rana, gospodine. Sve što je šokova i stresove po srce majke koje smo doživjeli. Molimo te danas za liječi, gospodine,
i svih 9 mjeseci pod srce majke rasta i razvoja i strahova i majke i nas. Sve što nas je u to vrijeme da i ti deblokira i svaku ranicu zaliječi, da sila tvoja odrateljska još jače i tvoja svetost još jača bude nad nama i u nama. Zaliječi rane traume duha kod rođenja prvu godinu života kad smo otkrivali svijet i počeli hodati ili jesti gospodine i počeli živjeti. Evo, rasti, razvijati se. Da, ti si bio uz nas, gospodine, kad smo posetali i padali. I štitio nas, gospodine, i od bolesti, i od evo koje čega. I da dobijemo ono što nam treba, i hrane, i piće, gospodine. Hvala ti uvjetima koje kakvim. Za naše roditelje koji su se brinili da nas podignu i osposobe i školuju. Hvala ti sve one koji se uključuju u našu formaciju, naše učitelje, nastavnike, profesore. Da dođemo do znanja i diploma i da možemo biti što sposobni, gospodine, za život, kvalitetni život da vodimo. Hvala ti do neba ti hvala. Hvala ti za sve one Isuse, evo koji smo na neki način sreli ko život, koji su nas svjedočili o tvojoj ljubavi, usmjeravali naše korake, poučavali nas, naše svećenike, katekete, časne sestre, koji su nam govorili o tebi, lajke, koji su bili tobom zahvaćeni i tvoju radost prenosili na nas, oduševljenje u svakoj situaciji. Položi svoje ruke, čavno probudene na svakog od nas. Uzmi na svoj križ, gospodine, svaki teres nas. Preli na svojom krlju od laje do pete, naprijed izveci u naši rani od naših grijeha. I dok smo odrastali, gospodine, evo što ne sve udarilo po nama. I dok su nas možda i djeca u školi ismijala, izrugala, i mladi oko nas ili društvo, ili neko, gospodine, koje nas je povukao u grijeh, drogu, alkohol, bludnost. Prosti, gospodine, svima i mi želimo svima oproštiti. Danas te obećamo vjernost, gospodine. Želimo biti čisti, sveti, radosni, sretni. Dosta je bilo jada i grijeha. Molimo te danas novo srce, novi život. Svoji braći i sestrama danas ovdje molim ti su se udjeli. I zdravlje i duše i tijela dok smo u svijetu, gospodine. I mi stariji, ne da se gubimo. Evo, gospodine, ti osvježi duh i dušu i tijelo. Dok smo ovdje da budemo prisutni tebi i sebi. Da budemo na blagoslovi drugima, nikome ne teret, gospodine, da se naš tvoje kraljestvo utvrđuje po nama dok smo u ovom svijetu. Tvoj sveti duh neka nas obuzme. Sila tvoja zrateljska koja je strujela kroz sve dok se odrasel, neka da nas prostruji kroz naše živote. Zaliječi rane i traume i duha i duše i tijela. Ozdravi svaku bolest i nemoć. Ozdravi Isuse u ranama tvrdnjem okrenje glave, ozdravi naš mozak. Svaka migrena u Isusovo ime neka ostupi. Sinusi i maksilarni frontalni neka ozdravi, sila tvoja neka prođe kroz sinuse. Kroz mozak, mali mozak, da blokiraj se centri u mozgu. Da blokiraj mali mozak, da dođe do... Da se svaka napetost, evo nestane, gospodine, zahvati cijeli nervni sistem. Simpatikus, parasimpatikus, da se po noći možemo odmoriti, odspavati, a po dani puno dobra učiniti. Dosta je, gospodine, bilo, evo, uzelenog vremena potrošeno. Sad ti obećamo vjernost, iskorišten vrijeme. Želimo provesti vrijeme s tobom, provoditi s tobom da vijeke vijekov. Tvoj sveti duh neka nas obužme da ti dajemo hvalu i slavu. Dođi duše sveti u naše dubine, svijesti, poslije zahvati miru. Ma prostruji duše sveti kroz naše fizičko srce. Daj da srčani mišići krletke preko lete se vrati u položaj kako to sam sve. Sve što je bilo stresa od patnje, od bolesti zablokira, deblokira svaku arteriju, venu, kapilar. Da sve proradi srčani miši, da se vrati u položaj i da srce obavlja svoju funkciju kako te spoštuješ zakone. Sila tvoja neka prostruji kroz naša pluća. Sve što je od bolesti ma i od korone bi ostalo da dahnu svoj, gospodine, dahni svojim duhom naša pluća. Da se pluća vrate u život svakoga od nas. Posebno onim koje su prebolili korone ili neke posljedice, gospodine, upala. Neka pluća dođu na svoje, da se bronhije otvaraju i svoje ime.
i ozdravi potpuno pluća, plućno krila, Gospodine, lijevo i desno, pluća maramica, ako je bila upaljena, Gospodine, ili inficirana, neka se povuče, Gospodine, svaka infekcija upala. U Isusovo ime, neka prostruji Tvoja sila kroz naš grudni koš, jetru, slezenu, dotakni, Gospodine. Svaka tumorozna karcinozna stanica Isusovo ime, neka bude ispravljena iz organizma. Duše sveti vrati aparat koji drži kontrolno stvaranje novih stanica. Da od sada naš organizam proizvodi samo pozitivne stanice, a svaka tumorozna karcinozna Isusovo ime, neka bude ispravljena iz organizma, da Tvoj sveti duh neka prostoji sve organe, Gospodine, sve mišiće, sve arterije, vene, kapilare, sve prožni svojim duhom, da se vrati život i poteče život od glave do pete. Maj ruke i noge neka se vrati život. Isusovo ime neka se limfa vrati u svoj položaj. Neka prestanu sve otekline, Gospodine, u našem tijelu, pogotovo u rukama, u nogama. Neka se povuče, Gospodine, evo svaka oteklina i upala, neka se povuče da svoj život vrati i poteče. Artritis, reumatis, Gospodine, bolovi mišića, neka nestanu za vijeke vjekova. Ancora la fiera santa, sulla desenta, cala fiera santa. Govori, Gospodine, sluga tvoj sluša, ti imaš riječi života vječnoga. Pokaži nam i podaru spoznanja što činiš, Gospodine, u zajednici. Dođi duše sveti. U ovom momentu duh sveti struji kroz grudni koš, svi koji ste imali problema s disanjem. Sila Božja sada struji i ozdravlja i opušti se. Kapilari i arterije opušti se, alveole i bronhije. Evo i pluća dolaze na svoje. Bol popušta plućima u srcu. Sila Božja struji kroz srce i pluća. Slezenu jetru. Hvala ti Isuse, hvala ti. Isus zahvaća i želudac. Evo Isuse, posebno te molim danas za onog mladića koji trpi na želucu, Gospodine, i koji bolove ima. Da mu se vrati potpuno želudac, opusti, Gospodine, sila tvoja neka prođi kroz njegov želudac. Evo i svi oni koji imaju problema sa želucom, neka se koselina povuče. I da od sada želudačne žlijezde proizvode kiseline koliko je potrebno, manje ili više. Hvala ti Isuse što ozdravljaš i želudac. Hvala ti što strujiš kroz jetru i slezenu, žuč. Hvala ti što tvoja milost prolazi i bubrege. Ako lafiras, proslaviš Isuse. Endokrnu sistem i limfu stavi pod svoj nazor. I da se otekline u našem tijelu, da se vene povuku, Gospodine, i cirkulacija da se obnovi. Posebno te molim za onu sestricu Isusa i njene vene. Molim te da se povuče, Gospodine, svi ti urusi iz njene vene, da se krv rastopi i da počne funkcionirati, da se zatvori vene, Gospodine, i povuku. Si Bog svemoćan, pohodi tu sestricu da te slavi, hvali još više. Tvoj sveti duh neka obuzme i onu osobu koja je sva u tu ovjena bila. I si mi je poslao i pokazao, Gospodine, te molim se. Ali te molim da nas ispuni duhom se, da krene u novi život, da se na novo rodi. Da se otvori tebi i sebi počne živjeti zdravim svetim životom. Ancora la fiera santa, salve santa, la fiera santa, salve santa, dođi duše sveti, dođi u naše dubine. Sjesti i posjed zahvati, zahvati zdravlje, mirom i radošću. Da se ne moramo sladavati, da budemo mirni ili radost, glumit radost, nego da rad Tvoga svetog duha zrači preko nas, da budemo ono što jesmo, kristijani, kristoliki. Oni koji poprimaju tvoj mentalitet, koji se vladaju i uče od tebe kako se vladati od tvojih svetaca i svetog Franje, svetog Ante, toliki Gospodine Bonventure, toliki svetaca i Franjevaca, Gospodine koji su kroz ovaj riječ se pošetili. Neka i nama budu primjer i zagovornici, da je moguće
da je moguće tešu grešnika postati svetac. Hvala ti što nam to govoriš i kroz Bibliju, Gospodine, od sami početak. Jedan sveti Pavao, progonitelj crkve, postaje najveći misionar. Da, Gospodine, hvala ti što se ti ne osvećuješ nikome. Svi koji traže oproštenje timu, ti predustrećeš Isuse njihove potrebe i daruješ im novo srce i novi život. I večeras te molim za sve one koji će me pratiti i slijediti Gospodina na YouTube kanalu i na Zoomu, da budu blagoslovljeni od tebe, zahvaćeni mirom i radošću. Tvoj sveti duh neka nas sve uvede u puninu blagoslova nebeski i zemaljski. Dođi duše sveti, dođi duše ljubavi, dođi duše mira. I evo ga puta Gospodine pokazuje da bračni pa koji su imali problema u braku, Gospodin je srušio taj zid. Nećete imati problema. Gospodin je čuo vaše molitve. Gospodin ti daje novo srce, novi duh i novi brak. Ništa neće biti kao što je bio. Hvala ti, Isus. I koji ste imali problema s braćom i sestrama, evo Gospodin vam daje, rušite zidove. Od sada imat ćeš i braću i sestru, svoje braću i sestru. Hvala ti, Isus. Hvala ti što daješ novi život i novo srce. Hvala ti što ti je svatko od nas dragocen. Što ti nikada nisi nikome rekao idi, odlazi, nego što hoću da ti učinim. Jer si nas potekao moliti da opće tražiti način. I na kraju nam još kažeš, ono što ste molili, vjerujte da se dobili. Vjerujemo, Gospodine, da si nas čuo i da si podigao toliko moje braće i sestre. Hvala ti, do neba ti hvala svaku brata i sestru kojima sam bila posrednik da dođe u tvoje kraljestvo, da uđe u tvoje kraljestvo već sada na zemlji. Hvala ti što se objavljaš svoj punini ljepoti već nama ovdje na zemlji. Da ne živimo mi, nego ti u nama. Dođi duše ljubavi, radosti i mira. Sveti Frane, izmoli svoje moje braće i sestrama koje susrećem puninu Duha Svetoga. U poniznosti i jednostavnosti srca da slijelimo Boga. Kao što si ti, skromnosti života. Ne da se razbacimo, nego da dijelimo sa sirotnjom i ono što imamo. Koliko imamo da podijelimo. Svaki brat je, evo, naš brat, svaki čovjek, naš brat, naša sestra. Hvala ti što te možemo vidjeti u svakom bratu i sestri. I živima koje susrećemo, Gospode. A pokojne nagradi, blaženstvo, mira. I svi koji će danas promijenuti Isuse, daj da uđu u tvoje kraljestvo. Svaki Boži blagoslov neka siđe, ostane nad nama po zagovoru, drage Gospe, svije svetaca, a posebno svetog Franje, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Aleluja. Još pjesi nam tu da nam koju otpjevaš. Ima li još pa nema? Da. Večeras očito sveti Franje se slavi pa nas je manje na Zoomu, ali bit će na YouTube-u, vjerujemo, evo, imat ćete prilike. Sestra Svjetlana, ja pjevam inače u sporu i mogu zapjevat nešto ako želite, ali može, bez instrumenta. Ako nema još, pa evo, jel ja se tu ne vidim. Dobro. Evo, slobodno šta hoćeš, evo neka bude, imamo još par minuta i ovako, samo da još ovo kažem, bila sam stavila na naše grupe link Zoom, imat ćemo molitvu za misija će uskoro biti mladi na novorođeni u Travniku, a mi ćemo večeras imati za molitvu za Bosnu i Hercegovinu posebno. Evo, a ja sam, evo, Bog dao 20 godina u Bosni, vratila se s Kosova i Albanije gdje sam sve bila po Hrvatskoj i evo, posebno u Travniku. I sada baš ta misija kroz Bosnu počne iz Travnika. Evo, nije slučajno. A mi smo
evo 20 godina zazivali Kristovu krv na travnik i na sve oko nas. I žive i pokojne, pa i oni koji su pokupani bez križa. I da, da oni nađu svoje milosrđe, Božje milosrđe i da vječno uživaju blaženstvo mira. E, zapjevaj na seka što hoćeš. Može. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si. Činiš djela velika, niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti. I naša nada, utjeha i snaga, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, činiš djela velika, niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti, jer velik. Činiš djela velika, niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti, jer velik si. Činiš djela velika, niko nije kao ti, Isuse, niko nije kao ti. Aleluja, hvala ti, Kristina, hvala ti. Evo, kraljice Anđele, to je dole iz Splita, je li, sestre Perezi? Da, zajednica, sjećam se, velike milosti mi Bog dao. Kad se, ajde malo svi otvorite, ovaj, da vidim kamere sad otvorite, da vas vidim. Da, Antonija je tu. Koja je još tu? Nikolina je tu. Dobrodošli. Koja je još tu? Marijana. Da vidim malo. Ej, sad bolje vidim. Marijana, Nikolina, dobrodošli. Evo, Teodora Nović. Da, imam drugi, nepoznati, Mihajela, Karolina, Anica. Svi ste, evo, dobrodošli na slavu Božju, neka bude. I ova večer, evo sad, link je na našoj grupi, pa za ulaz koji imate Zoom, koji ste, ovaj, možete se uključiti sa razkarizmatično, ostanite još i ja ću samo. Laku noć, lijepo, uživajte. Boži blagoslov u ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen, aleluja. Ostao nad vama na vijeke vijekova. Bogo. Bog. Bog, Bog, slava neka bude svima.